današnjim finalnim ogledima u pojedinačnoj konkurenciji završen je jubilarni 10. Zaba Cup, međunarodni teniski turnir za dječake i djevojčice do 14 godina, odigran u organizaciji teniskog kluba Vinkovci, a pod pokroviteljstvom Zagrebačke banke. U ženskom dijelu turnira najbolja je bila Vanda Vargova iz Slovačke, ujedno i prva nositeljica, koja je u finalnom ogledu bila bolja od hrvatske tenisačice Mare Žunić s 2-0 po setovima 7-6, 6-4. Niko od dječaka nije bilo iznenađenja, triumfirao je Stefan Popović iz Srbije, također prvi nositelj koji je u današnjem finalu uvjerljivo svladao hrvatskog tenisača Milija Poljička, također rezultatom 2-0 po setovima 6-1 i 6-0. U 22. kolu treće Hrvatske nogometne lige Istok nogometaši Bedema uspjeli su se rehabilitirati za težak 0-6 poraz pretrpljen u prethodnom kolu protiv Međimurja. Ivankovčani su na svom Gracu rezultatom 4-1 bili uspješniji od Oriolika. Trostruki strijelac za Bedem bio je Rajić Sudar, pogodak u pobjedu ugradio je i Vuksanović. Vukovar 1991, drugi predstavnik Vukovarsko-srijemske županije u ovom rangu nadmetanja, u 22. kolu gostovao je u Višnjevcu gdje je poražen od istoimenog domaćina, inače uvjerljivo posljednje plasirane momčadi trećeligaške Karavane rezultatom 2-1. Strijelac utješnog pogotka za Vukovarce bio je Kraljević.